Hrvatski zavod za javno zdravstvo donio je nove upute i preporuke, ali i podsjetio na neke donesene još u ožujku za vlasnike stanova, odnosno predstavnike stanara u stambenim zgradama. Kažu kako zajedničke prostore poput ulaznih vrata, hodnika, stubišta, rukohvata, dizala, kvaka, tipki treba redovito čistiti i dezinficirati te se držati propisanog razmaka. Ovoga puta nešto su veću pozornost skrenuli na dizala koja bi trebala koristiti samo jedna osoba ili najviše dvije pod određenim uvjetima. Više u prilogu. Preporuke se odnose na provedbu mjera u stambenim zgradama s više stambenih jedinica radi održavanja higijensko-sanitarnih uvjeta na površinama i u prostorima koje zajednički koriste svi stanari, podrumi, dizala, stubišta te prostori po katovima. Evo nas opet nakon proljeća, jel? Hrvatski zavod za javno zdravstvo pomalo onako izrada naglo donio kao neke nove upute predstavnicima, a koje su većinom ostale kao i stare, u proljeće za vrijeme prvog vala, jel? Da se što manje krećemo, da komuniciramo putem elektronske pošte, brinemo možda malo o starim nemoćnim u zgradama, ali ovaj puta su bacili nekako težište više na zgrade sa liftovima. Di se ja slažem da su liftovi stvarno inače izvor nekakve zaraze ili nešto i u neko normalno doba, pa oni preporučuju da se počnu ugrađivati dozatori sa dezinficijensim u liftove, pa čak i mora malo se i nasmijet uz dužno poštovanje struci. Tamo smo naveli i iscrtavanje linije u liftovima, što će odmah reći da to nema smisla. Svaki lift ima metar kvadratni, eventualno dva, i tamo je to nemoguće. Iz udruge suvlasnika stanara grada Karlovca savjetuju predstavnicima i suvlasnicima da se više pažnje posveti čišćenju liftova. Kao u prvom valu, postoje servisi koji su nudili, osim klasičnog čišćenja stubišta, ulaza i dezinficiranje tipkala, domofona, ulaznih vrata, kvaka i tako, pa bi možda savjetovali da opet se možda aktivira ta mjera češće ili neka kombinacija da 2-3 puta tjedno čisti to servis, a ostalo da preuzmu brigu predstavnici i suvlasnici. Što se tiče tih dozatora, neka svako odluči po svojoj savjesti. Sad, svako zna kako je njegova zgrada, da li se to njima isplati, da li bi to uopće saživjelo, jel? Da li to neko bi možda uništio. Tu je naš savjet možda da opet ljudi, vi sami ulaskom u lift imate neke 4 radnje, 2 put morate otvoriti vrata, 2 put pritisnuti tipkalo. Znači, po nama je možda bolje da ljudi koriste rukavice ili neke maramice i kad dođu do svog stana da operu ruke. A ove ostale mjere ostaju kao i sami, kao i u proljeće. Upravitelje probajte komunicirati elektronskom poštom, mobitelom i tako. Sastanke nemojte ni održavati, osim ako nisu jako hitni, ali sad nema takvih stvari, s obzirom da je sve stalo od svih projekata. Jesu li ove preporuke koje su donesene još u proljeće ljudi prihvatili? Mogu reći da jesu prihvatili i nas su dosta zvali. Bilo je lijepih primjera po svim zgradama, od dezinfekcijskih otirača, čistilo se puno više. Znate, prvi val je zada bio strah. A sad moram primijetiti da ima malo i otpora, odnosno ljudima je dosta. Ljudi su vjerojatno zbunjeni svim tim mnoštvom informacija, ali opet ne možete zaboraviti, virus je tu među nama. Svi mi imamo neko svoje mišljenje, ali tako je kako je. Što se tiče preporuke da se u liftovima obilježi razmak, apelira se na zdrav razum građana i osobnu odgovornost, pričekati drugi lift ili ga uopće ne koristiti ako se ne može održati razmak, a u slučaju zajedničkog korištenja staviti maskicu.